Dobar večer, poštovani gledatelji iz legendarnog već i kultnog kluba Saks ovdje u Zagrebu, Palmotićevoj ulici, kluba Hrvatske glazbene unije, gdje se večeras održava stvarno jedan predivan koncert. Naime, riječ je o koncertnom predstavljanju albuma Samo. I to do prije možda pola godine, godinu, nismo znali previše mi široka publika za nju, ali riječ je o Nini Kraljić. Donedavno je bila debitantica, a sada bi mogao reći, iako je tek nedavno dobila Porina za mladu nadu, iako je pobjedila na The Voice-u, moram priznati, nakon ove probe što smo danas ovdje večeras Nina čuli, stvarno svaka čast. Otkud tolika preciznost u izričaju i u željama da se pjesma što bolje izvede? Pa evo, pomolim se dobro samoj sebi i nadam se najboljemu. Mislim, pokušavam uvijek dati sve od sebe i to je to. To je, mislim, da je najbolje što možeš napraviti uvijek. Rijetko se to vidi. Koncertna promocija albuma Samo, od kud je naziv albuma došao. Obično su prvi albumi imaju specifične nazive, pa vjerujem da i ovaj vama posebno nešto znači. Pa nadam se da će svi albumi imati specifičan nekakvu naslov ali priču, kao što je ovaj album Prvijenac isto imao jednu jako zanimljivu priču. Riječ Samo, ne iz onog razloga Samo Nina Kraljić, nego to je onako malo previše treši. Samo sam htjela nešto reći. Da. Ne, nego zapravo, zato što u svijetu glazbe općenito mislim da tih nekakvih velikih vrijednosti previše radimo na nekakvim površnim stvarima i samo umjetnost je nešto čemu glazbenik i općenito umjetnik treba težiti, tako da od tude zapravo naziv. A pjesma je eto, jako zapravo, mislim kako inače Ines i Arijana pišu tekstove, to su stvarno tekstovi koje stavljaju mašti na volju i stvarno su duboki jako. Kad smo već kod pjesme Samo, evo možemo odmah i aktualni singl spomenuti, trenutno je Snijeg. Da, evo izašao nam je spot s kojim sam jako zadovoljna. I pa evo, singl je bio onako proprijet za zimsko vrijeme, a znali smo se smijati kao koji ćemo singl prvi izdati, pa smo rekli ajmo Snijeg na ljeto pustiti. Jer je bilo kad je bio Lighthouse, kao zašto nemaš svjetionik u spotu. Pokušavamo pomaknuti granice i mislim da nam za sad jako dobro ide. I nadam se da ćemo nastaviti to raditi. Pa evo, pomaknute su granice po meni već polako i ovdje u ovom pratećem vašem bendu. Cajon, violončelo, rijetko se to danas vidi. Da, i baš mi je drago da imam tako sjajnu ekipu, dečki su općenito osobno, privatno, fantastični, i onako individualci svako za sebe, što je stvarno super, a opet igraju timski, tako da to je nešto što je potrebno i mislim da to je početak i na jako lijepe suradnje. Nadam se isto. Bili ste donedavno u Češkoj i Slovačkoj na jednoj turneji jednog posebnog benda. Riječ dvije o tome. Da, bend je zapravo Elan. To je bend koji je već 40 nešto, ako ne više. Ja mislim da su čak imali obljetnicu 50, to što je stvarno wow. On je dijamantna obljetnica, znači kultan bend i u Češkoj i Slovačkoj koji drži već neke 4 generacije. Tako da redovito pune dvorane od ono 12 do 15 tisuća ljudi u kojima sam zapravo ja imala privilegiju i nastupat kroz cijelu tu turneju. Svaki put u drugom gradu, svaki put specifična ekipa i publika. Jako veliko iskustvo, stvarno. Razlika između publike ovdje i tamo, sličnosti, razlike? Pa dobro, drugačije je kad si na svojem terenu nego kad si negdje drugdje. Ja sam bila onako iznenađenje koje niko nije očekivao. Zapravo su me zato i zvali. Ja sam bila nekakva predgrupa cijelom tom jednom pop-rock sastavu. Ali uglavnom sam imala samo pozitivne reakcije. To je ono bitno. Večeras očekujete pun klub, očekujete jednu predivnu, nadam se, atmosferu, a ja koliko sam čuo na ovdje na tonskoj probi, stvarno kad počnete pjevati, čovjek malo izađe iz ove prostorije, ako se ne varam. Pa to je zapravo zašto se bavim glazbom, ali koliko god ljudi da dođe, samo neka dođu u svrhu glazbe i zapravo sam i odlučila napraviti veću svirku zbog toga što mislim da trebamo nekakvu počast glazbi davati i općenito čim se bavim. I nadam se da kogod dođe da će uživati s nama. Planovi za budućnost, promocija ovog albuma dalje? Da, apsolutno. Evo, u trećem mjesecu planiram još jedan single s albuma izdati, koji je zapravo moja autorska pjesma. I naravno želim još ovakvih koncertni, da ova koncertna promocija kako je krenula u Saksu, krene i po ostalim dijelovima Hrvatske, pa ćemo vidjeti. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, bila je Nina Kraljić. Evo, večeras u Saksu, koncertna promocija debitantskog albuma Samo. Vjerujem, ako ćete uspjeti doći do ovdje, da ćete uživati u jednom predivnom koncertu. Hvala i želim vam ugodnu večer uz Mrežu TV.